Uklonite tamne mrlje na koži, uklonite tamne mrlje s pazuha, koljena, laktova i drugih dijelova tijela. Danas s vama dijelim japansku tajnu koju malo ljudi zna. Prvo, trebat će vam repa. Ogulite repu. Repa posvjetljuje kožu i bori se protiv znakova starenja. Repu naribajte pomoću ribeža. Komadom kanine iscijedite sok od repe. Dodajte žlicu kukuruznog škroba. Dobro promiješajte, stavite smjesu u lonac, zatim zagrite na laganoj vatri, smjesu neprestano miješajte. Kad dobijete kremastu smjesu, ugasite vatru, u zdjelu stavite 2 žlice kreme od repe, dodajte žličicu soka od limuna, limunov sok uklanja mrlje s kože, zatim dodajte žličicu prirodnog jogurta. Jogurt je bogat vitaminima koji hrane kožu. Dobro izmiješajte sastojke, nanesite ovu smjesu na kožu, ostavite da djeluje 20 minuta, zatim isperite kožu toplom vodom. Vlažite kožu hidratantnom kremom, ponovite ovaj postupak 2 puta tjedno, već prvog tjedna dobit ćete blistavu i mladoliku kožu, a ako volite jednostavne i lagane recepte, možete me podržati lajkom i komentarom.